конечно. Да. I
1999. gdje je popis grobova, ovdje ih je bilo 220 u klaustru. Sve skupa 440 plus oni tamo koje, kažem, nisu ni obrađani u tom popisu. Dakle, veliko groblje je tu bilo zato što se od groblja, od grobova, od ukapanja moglo živjeti. I grobovi su bili skupi, zato su ih imali te udruge bratstva, su grobove plaćali i održavali i imali mjesto gdje će se ukopati. Kao što je to ostalo i danas na Minomu, imamo skupo i traže se grobovi i mnoge udruge imaju grobove na danicama i u drugim grobovima. Da je izgradnja išla odavde prema tamo, dokaz su i ti grobovi. Imamo, iskapanja je bilo ovdje 70. godina kada su većina tih grobova dignuta, koje su postavljene, koje su dignute, koje su dignute ovdje, a sad su donešene neki depo u gradsku bolnicu, ne znam gdje. Dakle, velika većina tih nadgrobnih ploča je još uvijek sačuvano nakon tog istraživanja. A po popisu, grobovi su počeli, po tom popisu, broj 1 je bio tu negdje gdje je taj četvrti pilon na početku, dakle ove šetnice, nazovimo je tako. I išli su od tamo, u ovom smjeru, ali su bili cijeli ljudi postavljeni, iza toga su brojevi išli tamo, ali postavljeni istok zapad i onda ovamo opet sjever i jug. Dakle, grobovi su već početi vrlo brzo se ugrađivati u klaustar, jer su oni donosili novac. I kad je završena ovaj dio, onda su zapravo početi praviti grobo, kad je ovaj dio bio gotov, išlo se dalje. I tu negdje s desne strane je ploča nadgrobna koja je sačuvana, neke su odlučene, ali ta iz 1353. ona je sačuvana, znači da su prati znali da je ta ploča mirna, jedna od starijih. Jedan od starijih mjesta ukapanja je možda i prvi, 1371. Knez Marin Vučetić je napravio taj sarkofag za svoju obitelj. On je 1373. ukopan, kada je napravljen nekoliko godina prije. Taj knez je bio vrlo važan za Dubrovačku republiku. Imali su gostionicu. On je bio zasigurno veliki majstor. Pravio crte od ovih kapitela 1861. On je objavio
da čak i ovu fontanu je naslikao. Thank you.
oštećenja. Ooh.